domovi zdravlja dobivaju novu, veću funkciju nego što imaju danas. Što je najvažnije, a to je zdravstveni standard naše područja bude bolji. Ministar zdravlja Siniša Varga posjetio je Petrinju gdje se našao s gradonačelnikom Darinkom Dumbovićem. Nakon dočeka u gradskoj vijećnici, Varga je u pratnji domaćina obišao ambulante doma zdravlja i tom prilikom najavio novo ulaganje u petrinsko zdravstvo. Pa prvo jednostavno sam zadovoljen sa zdravstvenim i nezdravstvenim osobljem. Tu se radi puno truda za skrbo preko 50.000 stanovnika za Petrinju i okolna mjesta. Radi se o tome da nažalost nemaju adekvatne uvjete, derutna je prilično dotrajala zgrada, sagrađena 70. godina, dakle došlo je vrijeme da se i u Petrinji, ali i u sličnim manjim mjestima, da se obnove domovi zdravlja. Grad Petrinja nastoji upravo prije svega, ono što je najvažnije, u svakoj ustanovi naći prije svega partnera, imamo dobru suradnju i sa domom zdravlja, a pogotovo ono što nastojimo da sa udrugama koje preuzimaju jedan dio, ja bih rekao, odgovornosti, ali i one dostupnosti gdje nekad ne mogu doći i hitne pomoći. Sa novim objektom, evo, najavljam da ćemo od iduće godine početi sa projektiranjem i vjerujem da ćemo kroz adresiranje u europske fondove uspjeti zatvoriti financijsku konstrukciju i u narednom razdoblju započeti izgradnju novog doma zdravlja. Varga se osvrnuo i na problematiku pulmologije u Petrinji. Pulmološki odjel je sastavnica opće bolnice i imamo dogovore i sa bolnicom i sa županijom, obzirom da je bolnica u sanacijskom programu i bez obzira što je u sanacijskom programu, ipak konzultiramo vlasnika, to je županiju, i osluškujemo njihove želje, potrebe za naredno razdoblje. Nama je velika zadaća da napravimo financijsku održivo zdravstvo, a na županiji da onda to onda preuzme kad završi sanacijski program i da nastavi na taj program. I ono što je ministar dobro rekao, kada se uključi županija, kada se uključi lokalna samouprava i kada se napravi jedna zajednička sinergija i potreba da osiguramo sredstva, nema razloga da nešto gubimo. Koautor sam i sami zakonskih prijedloga u kojem nema ni P od privatizacije, imamo očuvanje solidarnog javnog zdravstvenog sustava koji je baziran na egalitarnom načinu financiranja, znači bez obzira koje kakvog imovinskog stanja ima pravo na jednako kvalitetnu zdravstvenu skrb sa intencijom da tu kvalitetu kontinuirano poboljšavamo.